Srce i duša naše lijepe domovine, mili naš Zagreb, ovih je dana lijep, veličanstven kao nikada prije. Poslije punih 25 godina imade opet zamjernu sreću da u svojim zidinama pozdravi uzvišenoga svog vladara, hrvatskoga kralja Franju Josipa I. iz kuće Habsburgovaca. Tim su riječima naslovnice zagrebačkih novina opisivale dane sredinom listopada 1895. kad je kralj i car Franjo Josip došao u Zagreb svečano otvoriti novu zgradu Hrvatskog narodnog kazališta, glazbenog zavoda i velike donjogradske gimnazije. Čitav je grad bio svečano ukrašen te iskićen cvjetnim slavolucima i zastavama. Trećega dana njegova boravka, 16. listopada 1895. svanuo je ugodan jesenski dan. Rana jutarnja magla se razišla i sunce je obasjalo gradske ulice. Gradska uprava pratila je u stopu kralja i njegovu svitu u obilasku institucija. Oko pola 11. na glavni gradski trg došla je skupina studenata i formirala krug pred spomenikom Bana Jelačića. Na suncu su bljesnule 4 sablje. U zrak su podigli tkanine crveno-bijele, zelene boje i pritome održali kratak govor. Dolazimo k spomeniku onoga koji se borio za dinastiju protiv Mađarima, da spalimo zastavu onih koji su se uvijek borili protiv dinastije i time posvjedočimo naše dinastičke osjećaje. Tren poslije planula je tkanina koju su podigli na svojim sabljama. Čitava demonstracija nije potrajala ni nekoliko minuta. Opisani se događaji nisu dogodili slučajno. Hrvatska je u to vrijeme bila u sklopu Austro-Ugarske države i ovaj su vladarev dolazak u Zagreb i ugarska i hrvatska politika nastojale iskoristiti za svoje ciljeve. Iako je prema hrvatsko-ugarskoj nagodbi Hrvatska bila autonomna u unutarnjim poslovima, bogoštovlju i nastavi, dakle upravo u resoru u kojem je vladar trebao svečano otvoriti nove institucije, po gradu su se viorile mnogobrojne ugarske zastave. Kad su kasno navečer 15. listopada sinovi Josipa Franka skinuli jednu takvu na trgu Bana Jelačića, napali su ih mađarski željezničari i teško ih ozlijedili. Nakon toga slijedilo je opisano paljenje mađarske zastave na trgu Bana Jelačića. Reakciju policije nije trebalo dugo čekati. Većina sudionika bila je ubrzo uhićena i osuđena. Među njima bili su pjesnik Vladimir Vidrić i Stjepan Radić, kojim je bila određena najdulja kazna 6 mjeseci zatvora.